Sada ću govoriti o tome da li treba da se obraćamo onima koji su umrli u Isusu i da li treba da molimo Boga za vjernike koji su umrli u Isusu. Dobio sam komentar u kom je osoba tvrdila da 1. i 2. stih iz 3. poglavlja 2. Solunjanima jeste dokaz da treba da molimo one koji su umrli u Isusu da se mole Bogu za nas ili da mi molimo Boga za njih. A da li je to ispravno tumačenje? Pročitat ću prvo stihove, a zatim analizirati. Dakle, 2. Solunjanima 3. glava 1. i 2. stih. Na kraju, braćo, molite za nas da riječ Gospodova nesmetano napreduje i proslavlja se, kao što je kod vas, i da izbavljeni budemo od nerazumnih i opakih ljudi, jer nemaju svi vjeru. Neki ljudi kažu, evo vidiš apostol Pavle koji je sada na nebu, govori molite za nas i ove stihove navode kao dokaz da mi koji smo sada na zemlji u tijelima treba da molimo za apostola Pavla koji sada nije u tijelu na zemlji. A zatim to primjenjuju na sve one ljude koji nisu više na zemlji, a unutar pravoslavne ili katoličke tradicije su nazvani svecima. Ovdje u 2. Solunjanima u 3. glavi, u 1. i 2. stihu vidimo da apostol Pavle jeste zamolio Solunjane da mole za njega i braću, a da bismo na ispravan način razumjeli o čemu je ovdje riječ, tada osnovno pitanje koje treba da postavimo jeste kada i kome se apostol Pavle obratio. Apostol Pavle se u 1. vijeku obratio prvovjekovnim Solunjanima, dakle ljudima koji su živjeli u Solunu u 1. vijeku. A to znači da je tada u 1. vijeku Pavle hodao zemljom u svom zemaljskom tijelu, što je slučaj i sa Solunjanima kojima se obratio ovom prilikom. Dakle, ovo što je zapisano u ovim stihovima nije bila situacija gdje je apostol Pavle napustio zemaljski život, a zatim s neba uputio poruku ljudima koji žive danas na zemlji, rekavši im da mole za njega. Niti je to bila situacija gdje su ovi kojima se on obratio napustili ovozemaljski život. Niti se radi o tome da se tekst može primijeniti na njega nakon što napusti ovozemaljski život. Tekst se može i treba primijeniti i na nas danas, ali u istom smislu koji sam prethodno objasnio. A to je da oni koji su sada spašeni i još uvijek hodaju u tijelima na zemlji, molimo Boga jedni za druge da bi riječ Gospodova neometano napredovala i proslavljala se i da izbavljeni budemo od nerazumnih i opakih ljudi, jer nemaju svi vjeru. Dakle, u redu je da ja koji sad hodam u tijelu na zemlji, pitam nekog brata koji također hoda u tijelu na zemlji, da se on moli direktno Bogu za mene. To nije nikakav problem. Tako da ja se ne obraćam sad nekoj osobi koja je nekad povjerovala evanđelje, a zatim umrla u Isusu, nego ovima koji su još uvijek tu i hodaju u tijelima na zemlji. Ako je apostol Pavle izbavljen od dešavanja koja se zbivaju na zemlji, a jeste, to znači da je Pavle sada izbavljen od nerazumnih i opakih ljudi. Stoga se postavlja pitanje, zašto bi mi trebalo da molimo da Pavle bude izbavljen od nerazumnih i opakih ljudi? Pa ne bi trebalo, jer to u Božjoj riječi i ne piše, budući da je on već izbavljen od njih. Dakle, u 2. stihu nalazimo dodatnu potvrdu da se radi o konkretnoj situaciji u kojoj se Pavle nalazio dok je hodao na zemlji u svom zemaljskom tijelu u 1. vijeku. On i njegovi saradnici u evanđelju su na zemlji bili progonjeni od nerazumnih i opakih ljudi. Stoga je on tada zamolio braću Solunjane, koji su hodali u tijelima na zemlji, da se mole za njega i braću da budu izbavljeni od tih nerazumnih ljudi. Ovo Pavle nije pisao s neba, niti je mislio da ovo treba primijeniti na njega nakon što napusti ovozemaljski život, nego je ovo pisao dok je bio na zemlji
u raznoraznim nevoljama i primjenjuje to upravo na način na koji sam objasnio. Prema tome, ako će neko na osnovu ovih stihova opravdavati ideju da treba da se molimo za apostola Pavla koji sada ne hoda u tijelu na zemlji, smatram da je to neispravno jer u Novom Zavjetu ne nalazimo ni jedan takav primjer. Da je Bog htio da mi to činimo, zasigurno bi nas uputio na nešto takvo. A vidimo da nas nije uputio da to činimo. U svakom mogućem primjeru u Novom Zavjetu gdje je apostol Pavle zamolio druge vjernike da se mole za njega, vidimo jedan isti obrazac. A to je da je Pavle hodao u tijelu na zemlji dok je to pisao i oni kojima je pisao su oni koji su u tijelima hodali na zemlji. A mi danas iz toga učimo i primjenjujemo na sebe taj tekst u određenom smislu, jer i mi koji smo sada povjerovali, a hodamo u tijelima na zemlji, možemo na isti način da to osmatramo. Pavle ih je zamolio, na primjer, da se mole Bogu za njega, da može neometano da propovijeda radosnu vijest i da ga Bog sačuva od raznoraznih zala. To isto i mi danas treba da činimo. Napomena, kada kažem hodati u tijelu na zemlji, u ovom slučaju ne mislim na to da je neko tjelesan u grijehovnom smislu, nego mislim na to da posjeduje živo tijelo u kom prebiva na zemlji. Primjere slične ovom koji sam obradio možete naći u Rimljanima 15 u stihovima 28/33, u 2. Korinčanima u 1. poglavlju u stihovima 8/11, u Efescima u 6. poglavlju u stihovima 8/20, u Filipljanima u 1. poglavlju u stihovima 4/26, Jevrejima u 13. poglavlju stihovima 18 i 19. Sve ovo citiraju oni koji se izjašnjavaju kao pravoslavci i katolici da bi dokazali isto ono što je htjela dokazati ova osoba koja mi je ostavila taj komentar. Ali pročitajte obavezno ove odjeljke pisma i obratite pažnju na kontekst navedenih stihova. Postavite sebi pitanja. Gdje se tada nalazio apostol Pavle, kome je se obratio i gdje su se nalazili oni kojima se obratio i na koji način možemo ovo da primijenimo za danas, a na koji način ne možemo. I vidjet ćete da je lokacija sa koje Pavle piše uvijek zemlja i da su primaoci poruke oni ljudi koji su imali zemaljska tijela u kojim su hodali dok su bili na ovom zemaljskom proputovanju. I vidjet ćete da se ti stihovi ne mogu u istini primjenjivati onako kako bi neki ljudi htjeli, nego onako kako sam objasnio da je ispravno. Osim toga, sada ću objasniti zašto ne treba da se obraćamo onima koji su umrli u Isusu. Nije problem da ti koji si sada spašen, a hodaš u tijelu na zemlji, zamoliš brata koji hoda u tijelu na zemlji da se moli direktno Bogu za tebe. To je sasvim u redu. Ali ono za šta ne nalazimo potporu u Svetom pismu jeste da treba da se, na primjer, obraćamo mučeniku Stefanu. Nigdje nećete naći primjer u Novom Zavjetu da se neki vjernik, na primjer, obraćao Stefanu nakon što su ga kamenovali. Dakle, nakon što je napustio ovozemaljski život. Taj primjer ne postoji u Svetom pismu, ni u pogledu Stefana, niti bilo kog drugog vjernika koji je iz određenog razloga napustio ovozemaljski život. Dakle, oni ljudi koji su napustili ovozemaljski život, a vjernici su, njima ne treba da se obraćaju oni vjernici koji sada žive na zemlji u tijelima. Niti treba da im se mole, niti da se preko njih mole Bogu, niti treba da se mole Bogu za njih. Neko će koristiti 18. stih iz 6. poglavlja poslanice Efescima da dokaže da treba da se molimo Bogu za sve svece, uključujući, na primjer, sve novozavjetne svece koji sada više nisu sa nama na zemlji. Efescima 6.18. Sa svakovrsnom molitvom i iskanjem molite u svakoj prilici u duhu i bdijte sa svom ustrajnošću i iskanjem za sve svece. Međutim, riječ svi
se u Bibliji ne odnosi uvijek na doslovno svakoga. Što znači da se ovo ne odnosi nužno doslovno na svakog sveca. Iako je upotrebljen izraz za sve svece. Navešću primjer. Rimljanima 3:23. Jer svi su sagriješili i nedostatni su slave Božije. Ako riječ svi u Rimljanima 3:23 podrazumijeva doslovno sva bića ili sve ljude, onda može da se desi da dođemo do krivog zaključka da je i Isus grešnik, jer je i on i čovjek. Ali mi nećemo reći da je on grešnik, iako ovdje piše da su svi sagriješili. Zašto nećemo reći da je on grešnik, iako u ovom stihu ne piše svi su sagriješili osim Isusa, nego samo piše svi su sagriješili? Pa nećemo reći da je on grešnik zato što znamo da je on Bog koji je postao čovjek i jer u drugim dijelovima piše da nije sagriješio i tako dalje. Stoga, ako smo istinoljubivi, mi ćemo shvatiti da riječ svi ovdje ne uključuje Isusa, jer iz drugih dijelova pisma znamo mnogo toga o njemu, što u nama proizvodi zaključak da ovaj dio pisma gdje piše svi su sagriješili ne može da se odnosi na njega. Ovo znači da kad Pavle prema Efescima 6:18 kaže bdijte sa svom ustrajnošću i iskanjem za sve svece, to ne znači da se ovo odnosi na one svece koji se sada nalaze u nebu, a ne nalaze na zemlji. To saznajemo iz drugih dijelova pisma, dakle kada sve sklopimo što nas Sveto pismo uči, dolazimo do zaključka koji sam ja ovdje iznio. Osim toga, važno je da dodam da postoje neki izuzeci u Novom Zavjetu, kao na primjer kada je apostol Jovan imao viđenje, pa tu vidimo da se Jovan obraćao starješini koji nije bio na zemlji. Međutim, to je izuzetak jer je Bog Jovana doveo u takvu situaciju gdje je Jovan mogao da vidi i čuje nešto i to čak u nadvremenom smislu. Ja mislim da je Jovan tu razgovarao sa onim ko će sam on postati u budućnosti, to jest da je on taj starješina. No nebitno, čak i da nije on razgovarao sa budućim sobom, ipak od tog razgovora ne treba stvarati pravilo koje će biti neka česta praksa koja će da važi za svakog vjernika. Niti je to nešto što treba primjenjivati na stihove koje sam prethodno obrađivao. Može se ovdje još mnogo toga reći, međutim mislim da je ovo dovoljno, toliko za ovaj video. Pozdrav i čujemo se drugom prilikom.